Ja ću sada za početak pozdraviti gospodina Teja Andrića, predsjednika kluba HDZ-a u Županijskoj skupštini. Dobar večer vam, dobrodošli. Dobar večer, pozdrav vama i pozdrav vašim gledateljima. Evo, gospodine Andrić, vidjeli smo danas konferenciju za medije čelnika Mosta Boža Petrova. On kaže, jutros je određeni član HDZ-a zvao mostovce i ucjenjivao ih. Govorio im da moraju dati glas Terezini Orlić ako žele glas za Pera Jerkovića. Tko je zvao mostovce, tko ih je ucjenjivao? Krenimo od izjava gospodina Petrova. Znači, činjenica je čovjek kad gubi u sportu, u životu, a ne zna podnijet poraz, onda postaje isfrustriran. Počne se gubiti. Počne govoriti svašta, da ne rečujem neku grublju riječ. Prisjetimo se, svjedoci ste, prije par dana konferencija za tisak Boža Petrova, gdje on govori, mi nismo izgubili, mi smo pobjedili. Na drugoj konferenciji govori, ja ću njima pit krv na slamku. Čovjek se očito pogubio. Ne znam kako bi drugačije to nazvao. Danas je bila slična situacija. Danas je bio totalna zamjena teza, totalni spin. Znači, u svim uljuđenim politikama, kad završe izbori, onda protivnik pobjedniku da ruku, pa onda pobjednik, kad dođe vrijeme za konstituiranje konkretno Županijske skupštine, pozove sve predstavnike oporbe i kaže, mi imamo većinu. Znači, ovdje se ne radi, ne može biti ucjena. Ako HDZ sa svojim partnerima ima većinu, onda nema zašto bi neko nekoga ucjenjivo. Mi dignemo ruku i prošlo je. Međutim, običaj je jedan i dobar običaj da se oporbi ponudi jedno mjesto pod predsjednika. I to je i ovaj put napravljeno, to je pokušano napraviti. I prije par dana bio sastanak svih relevantnih čimbenika, bili su predstavnici svih stranaka koje su u sazivu Županijske skupštine i župan je rekao, mi ćemo imati predsjednika skupštine, jednoga do predsjednika, a vi izaberite koga hoćete kao drugoga za predsjednika, do predsjednika. To se vi dogovorite. Dogovor je da, bio da to bude Pero Jerković. Je li netko od HDZ-ovaca njega zvao jutros? Gospodine. Ja sam zvao gospodina Jerkovića, ali ga nisam zvao da ga ucjenjivam, jer ga nemam što ucjenjivati, nego sam ga zvao da mu rečem, Pero, je li stoji dogovor od neki dan? Znači da ćete vi podržati ovo što smo mi predložili, a mi ćemo podržati ono što ste vi predložili. Da stvar bude bolja. Oni trebaju predati potpis od ne znam koliko, on nema dovoljan broj glasova. Ja dođem do toga listića, kažem, ja ću Pero potpisati. Nije mi on to dao, neko mi je dao, kaže, nemamo, neko nam fali, nije došao, a treba dati ovomu Arijanu. Blaž Pezo je potpisao, odlično, tako smo se dogovorili, idemo nam, ako smo se ljudski dogovorili, dali ruku, onda je normalno da ćemo dogovor ispoštovati. I dođe glasovanje i Most je suzdržan. Znači da je naš dogovor prekinut, naš dogovor je propao. E, znači, dogovarat ćemo se tako da ćemo mi podržavati Pera Jerkovića, a Pero Jerković neće podržavati nas. Ne može. I ne radi se tu ni u ucjeni, ni o trgovini. Ja bih čak ovo nazvao pokušajem trgovine Mosta s neke njihove strane. Ali očito da nisu ni dobri trgovci, ni dobri političari. Jer ovo napravi danas je katastrofa. Vidjeli smo kako su ih osudili brojni vijećnici. Među njima, s njima se nije složio ni Srđe Grad. Što vi očekujete nakon ove Županijske skupštine? Mislite li da ćete imati konstruktivnu oporbu? Ma ja očekujem ipak da će se ova priča smiriti. Jer čovjek u životu treba biti pozitivan. Svak treba znati svoju ulogu i u životu, i u poslu, i u sportu, i evo sad i u politici. Imamo vladajuću strukturu, vladajući dio HDZ sa svojim partnerima, imamo oporbu. Ali ne bi bilo dobro za građane, ne bi bilo dobro za županije, za naše birače, da se događaju ovakve stvari. I mi smo uvijek tu, danas je čak i župan rekao, ako još neko ima, mi imamo sad ovu dogovor, koaliciju imamo, ako se neko želi priključiti, slobodno, mi stojimo, ne mora to biti koalicija, ali kogod ima dobar prijedlog, mi ćemo ga saslušati. Hvala vam lijepo, gospodine Andrić, na ovom gostovanju. Hvala vam.